ajde, imaš mjesta, ajde. Da ne znaš možda gdje živi Vanja Dragović? Pa kad smo mi na ti časti? Što si ti njemu? Ako mi ti kaš gdje živi, ja ću ti reći što sam. Opet smo na ti, jeli? Kako reći, Dragović, jeli? Dragović. Evo ovako, ideš pravo. Druga oko ka lijevo. Prva desno. To ti javlija Đoka. Čekaj, pravo? Pravo. Druga oko ka lijevo. Prva desno. To ti javlija Đoka Drecuna. Pravo, druga oko, lijevo, desno. A ćeš te vježbamo cijeli dan. Pravo, druga oko, lijevo, prva, desno, Đoka Drecuna, Blaža Kovač. Ajde, djevoj. Okay. Ajde, zaklanjaš mi panoramu. Ajde. Maks. Izvini, molim. Nemoj mi se izvinjati. Opet smo na ti, jel? Ajde.